U Imotskom su svoj izborni program predstavili kandidati Pravaškog kišobrana, HSP-a dr. Ante Starčevića i Hrvatske čiste stranke prava za 10. i 11. izbornu jedinicu koja obuhvaća i susjednu Bosnu i Hercegovinu. Nikad u povijesti Hrvati iz BiH nisu bili dijaspora i nikad nisu imali manje zastupnika, naglasio je s negodovanjem prvi na listi u 11. izbornoj jedinici Željko Koroman. Percepcija tamošnjih Hrvata nikad nije bila gora, zahvaljujući pogrešnim ljudima koji su ih predstavljali u Saboru. Čast pojedincima, međutim, spomenut ću i nekakve koji su skoro postali sinonimi poput Rojsa i tako dalje. Čast njemu i dobrim namjerama. Međutim, on nije prezentirao ni kulturu, ni baštinu, ni način ponašanja hrvatskog naroda iz Bosne i Hercegovine i iseljene Hrvatske. Ali je to bila percepcija o Hrvatima iz iseljene Hrvatske. Pravaški kišobran u 7 točaka garantira oporavak države, zalaže se za nacionalizaciju banaka, isključivi gospodarski pojas, zaštitu bogatstava, reformu javne uprave, više novca za obrazovanje i znanost. Apstinencija birača za pravaše je neprihvatljiva. Birači se cijelo vrijeme bune, kako im je teško, prozivaju nas. Evo ja sad prozivam birače, pogotovo one koji su ostali doma svaki puta, ne izađu van, a odmah nakon izbora se bune. Evo sad im je šansa da izađu van, daju svoj glas i konačno maknu one koji su Hrvatsku dovele na ovo mjesto gdje je sada, konačno i maknu sa političke scene. I ako zaokruže listu broj 16, ja im jamčim pošten rad, ja im jamčim puno bolju budućnost za njih i njihovu djecu. Uđu li u Sabor, kandidati Pravaškog kišobrana zalagat će se među ostalim i za izglasavanje zakona o općem oprostu za sve hrvatske branitelje i ukidanje amnestije za srpske zločince i agresore, koja je usvojena pod pritiskom međunarodne zajednice.